Dobar dan, gledate Kanal 5 televiziju i emisiju Iskoristi dan, u kojoj vam i ovaj put predstavljamo privatnu srednju strukovnu školu Dental Centar Marušić. Jer vrijeme je upisa u srednje škole, a u sljedećim minutama daćemo vam dovoljno razloga zašto baš treba se upisati i opredijeliti za zanimanja kao što su zubni tehničar i fizioterapeut. A najkompetentnija osoba za to je gost Kanal 5 televizije, ravnatelj strukovne škole Dental Centar Marušić, profesor Ivica Zelić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i svim gledateljima televizije Kanal 5. Mislim da je najbolji uvod, kratak uvod u našu ovu emisiju, jedne informacije naravno o upisima, rokovima i zanimanja za koja obrazuje škola Dental Centar Marušić, jer to je ipak najzanimljivije i najinteresantnije onima koji gledaju našu emisiju i koji se žele upisati u privatnu srednju školu. Od programa koje nudimo za upis sadašnjim osmašima, znači učenicima koji završavaju svoje osnovno obrazovanje, to su programi obrazovanja fizioterapeutski tehničar, dentalni tehničar, medicinski kozmetičar, program opće gimnazije i program pedikera. Ono što je nama prioritet, odnosno ona zanimanja u kojima smo poprilično visoko digli ljestvici, to su ova dva zanimanja. Prva koja sam napomenuo, fizioterapeutski tehničar i dentalni tehničar. Očekujete li maksimalnu upisnu kvotu? Ima li nekih novina, a tiče se upisa? Kada su upisni rokovi? Ove godine na nivou cijele Republike Hrvatske je daljna informatizacija uvela i svoj duh i u upise, odnosno i daljni razvoj, kao što je to bilo i po pitanju i visokog obrazovanja. Ove godine se upisuju također preko sustava upisi.hr, znači digitalan je upis, nema više onih načina kao što su bili prije, tipa prvi ljetni rok, pa drugi ljetni rok, pa treći rok jesenski itd. Ove godine je to svedeno u dva roka. Svi učenici se prijavljuju preko aplikacije putem šifre i lozinke koje su dobili u svojoj osnovnoj školi, te mogu izabrati 5 škola, odnosno 10 programa unutar tih škola, ono što bi htjeli upisati. Naravno da mjestom na koje stave program, bio on prvi, drugi, treći, određuje njihov prioritet i ovisno u školi u kojoj ima mjesta, a obzirom na njihov prioritet, oni se u tu školu upisuju. 26. lipnja, znači sljedeći utorak, odnosno srijeda mi se čini, je datum kada se zaključavaju prijave i razrednici će isprintati prijave te ih uručiti učenicima na njihovoj dodjeli svjedodžbi i te prijave će kasnije roditelj potpisati, odnosno učenik, te će se dostaviti srednjim školama da znaju tko je upisan u njihovu školu. Naravno, mi kao škole i kroz tu aplikaciju možemo vidjeti kretanja kako i na koji način učenici biraju, odnosno stavljaju prioritete naravno za onu školu u kojoj jeste. I po sadašnjem onom što mi vidimo kroz sustav, mi ćemo biti poprilično popunjeni, odnosno da ćemo popuniti svoje kapacitete po pitanju upisa. Odlično. Budimo sada malo aktualni, profesore Zeliću. Ovih se dana na veliko priča o nasilju u školama. Evo, imali smo i aktualnu situaciju, odnosno incident na Klisu, obračun roditelja sa nastavnicom, kasnije sa ravnateljom. Djeca su istraumatizirana. Kako ste vi u vašoj školi prevenirali sigurnost učenika i nastavnog kadra da se ovakve situacije ne događaju? Prije svega, meni je kao prosvjetnom djelatniku jako teško kad vidim tako neki slučaj reakcije roditelja prema nastavniku, odnosno prema školi. Ono što mi radimo i trudimo se to održati na poprilično visokoj razini, a to je sigurnost djece, odnosno sigurnost djelatnika u školi. Počevši od samog osnutka škole, kad je osnivač postavio neke svoje temeljne principe da razvija sigurnost u školi do maksimalne razine putem čuvarske službe, u zadnjih 5 godina smo to podigli na još veću razinu, te smo uvođenjem video nadzora, odnosno kamera, kako u hodnicima, tako i u učionicama, praktički tu sigurnost podigli na jednu vrlo visoku razinu. Tako da nam se slučaj nasilja ne događaju, odnosno preveniramo samu mogućnost tog nasilja i jednostavno škola je okružje koje mora biti sigurno i u kojem je sigurnost praktički na prvom mjestu. A to je veoma važno za javnost, za roditelje, za djecu. U današnje vrijeme kad jednostavno sigurnost mora biti prioritet sviju nas, otišli mi u općinu, u bolnicu, u školu, da li bili na ulici,
mi smo jednostavno svoje principe podigli da jednostavno škola mora biti sigurno mjesto i škola je sigurno mjesto u kojem se i djeca, i roditelji, i učenici sigurno osjećaju. Ono što radimo i što pokušavamo razvijati kod učenika, to su nam preventivni programi u sprečavanju nasilja, tako da jednostavno onaj tip mobinga među učenicima, da ga jednostavno ne bude, odnosno u razgovorima sa roditeljima ih upućujemo na načine kako i na koji način odgajati, odnosno utjecati na sprečavanje nasilja kod djece. Mislim da ovaj razvoj i sa čuvarskom službom i sa videonadzorom, da jednostavno osobi ne uljeva strah, nego je uljeva sigurnost u prostoru u kojem se nalazi. Znači nije to tipa da bi bili, ajmo reći, pod nekim staklenim zvonom, nego jednostavno da znaju da je to sigurno okruženje. Da, nažalost, i mi svjedočimo eto, nasiljima sve većim, pogotovo u školama, što je jako ružno, ali je prednost eto, privatnih škola da mogu pružiti ipak tu sigurnost. To je svakako jedna velika prednost i to što u 20 godina postojanja u Dental Centar Maršiću nije bilo nikad nikakvih incidenata. Mi incidente takvog tipa ne pamtimo, odnosno nikad ih nismo imali. Mi se nadamo, a po svemu što i radimo, da ih neće ni biti. Jer jednostavno to je stvar koju škola mora, odnosno bi trebala osigurati, a to je da je sigurno mjesto, odnosno sigurno okruženje. Je li točno, profesore Zeliću, da prema evidenciji Europskih ureda za zapošljavanje najtraženiji poslovi, odnosno kadrovi trenutno na tržištu, su fizioterapeuti i zubni tehničari? Je li to točna informacija? Američka agencija je radila analizu tržišta Europske unije i to je izašlo u medijima, mislim ima nekih mjesec dana, gdje su napravili analizu kretanja zanimanja u sljedećih 10 godina na koji način će biti razvoj pojedinih programa, odnosno pojedinih zanimanja. Moram istaknuti da je to nama potvrdilo u školi da radimo poprilično dobar posao unutar ova dva programa iz razloga što su dentalni tehničari na četvrtom mjestu po broju zapošljavanja koji će biti u sljedećih 10 godina, a fizioterapeuti na 7. mjestu. To je ona analiza koja je radila američka agencija, znači ono što će se događati u sljedećih 10 godina. Jeste li upamtili još neka zanimanja koja su ušla u tu skupinu od 10? Da. Pretpostavljamo da su to inženjeri, kompjuterski stručnjaci. Razvojem tehnologije u informacijske, definitivno su to i IT tehničari, softveraši itd. itd. Ali nas veseli obzirom da smo se mi kao država opredijelili za turizam, a logični razvoj nakon što dosegnemo neke kapacitete unutar turizma da će biti razvoj zdravstvenog turizma, što nam je najbolji primjer recimo Istra sama koja je poprilično visoko i po broju turista i po broju noćenja u Republici Hrvatskoj, a isto tako je razvila taj zdravstveni turizam na visoku razinu. Tako recimo Talijani dolaze u Istru kako bi popravili zube, kako bi se opustili, kako bi dobili kvalitetnu masažu, a definitivno kako smo i turistička zemlja, takav će slijed biti i u ovim ostalim regijama koje su uz more. Tako je, zdravstveni turizam je budućnost. Nadamo se da će i kod nas u našoj Dalmatinskoj županiji što prije naći svoje mjesto i naravno da to ide u prilog i zubnim tehničarima, a pogotovo i fizioterapeutima. Dakle, onda kad možemo pričati o nekom hrvatskom tržištu zapošljavanja, da bi onda to bili poslovi budućnosti i u Hrvatskoj. Definitivno, međutim, moram napomenuti da ulaskom u Europsku uniju i sve ono što mi radimo i programe koje mi provodimo na mjesto zapošljavanja nije samo Republika Hrvatska, nego je i cijelo tržište Europske unije. Obzirom da smo svoje programe poprilično digli na visoku razinu i po pitanju kompetencija i po pitanju sadržaja koje učenici usvajaju u toku svog obrazovanja. Tako da ono što mi radimo praktički je prednost nama kao ustanovi, odnosno učenicima ulaskom u Europsku uniju. Zadržat ćemo se malo na tome, na opremljenosti, tehničkoj opremljenosti same škole, uvjetima škole. Jer ipak je tim kadrovima potrebno da prate i suvremenu tehnologiju i suvremene trendove, a njima je to naravno omogućeno u Dental Centar Marušiću. Razvojem tehnologije informatičke u zadnjih 10 godina mnogi ljudi su imali bauk prema upaliti kompjuter. Međutim, to je vrijeme koje dolazi i svjesni smo da smo se tome prilagodili jako brzo iz razloga što je jednostavno internet učinio svoje. Prijenos informacija danas ide puno brže nego što je išao prije.
kako bi mi bili bliži učenicima i njihovom i mentalnom sklopu i načinu razmišljanja, opet i načinu na koji način oni usvajaju sadržaje. Primjena tehnologije informacijske je bila nužnost i u programima i u sadržajima. Tako da mi koristimo računala u sklopu redovne nastave, putem PowerPoint prezentacija, putem e-learning sadržaja, putem ko zna čega još, odnosno metoda koji učenici usvajaju znanja. Tako da je kompetencije nastavnika koje imaju za prijenos znanja putem informacijskih tehnologija poprilično visoka u školi i meni kao ravnatelju je zadovoljstvo funkcionirati uopće sa takvim nastavnicima.